Knjige Deseta vrata pakla i Keratern predstavljaju potresno lično svjedočenje o preživljenom iskustvu i svim strahotama kroz koje su autori Rezak Hukanović i Muhidin Šarić prošli kao bivši zatočenici predorski logora smrti Omarska Manjača i Keratern. Deseta vrata pakla Rezaka Hukanovića porede sa klasikom Prima Levija Zar je to čovjek, a u predgovoru za knjigu Nobelovac Elie Wiesel napisao je: Dante nije bio u pravu, pakao se ne sastoji od 9 vrata, nego od 10. Rezak Hukanović nas vodi do zadnjih, najmračnijih 10 vrata. Posle dijete sa mnom bilo, moj sin imao 16 godina kada je sa mnom odveden u logor. To su užasne slike, dakle roditelji to naravno razumiju kako... Dakle, nije bilo tu cilj spasiti svoju glavu, nego naravno da mi dijete preživi. I naprosto ja to kažem, dakle ja sam na taj papir nekako istovario tu dio emocija koje sada jel manje osjećam ili bolje reći sa manje boli osjećam, pa sad pomalo kada pričam o svemu, pričam, ne može se tako reći, ali kao loš odgledan u filmu, jel. Roman Keratern Muhidina Šarića predstavlja romancirana sjećanja, terapiju za autorovu dušu. Pisati takvu literaturu, kako je kazao Šarić, vrlo je teško. Pisati o logorima, pisati o tome kako vam pred očima ubijaju prijatelje, kako nastaju ti ljudi, kako ih bacaju na smetlišta, kako ih siluju, tuku, muče i tako dalje. Naravno da je to mučenje, ali o tome se ipak mora pisati, mora se pričati o tome, mora se sjećati toga, ne smije se zaboraviti, naravno samo sa jednim ciljem, da nam se ne bi to ponovilo. Knjiga Deseta vrata pakla Rezaka Hukanovića štampana je u 6 izdanja, prevedena je na nekoliko svjetskih jezika, norveški, njemački, turski i engleski. Keratern Muhidina Šarića također je tiražan i popularan roman koji je doživio 5 izdanja, a preveden je i na njemački jezik. Promociju u Banovićima organizovali su javne ustanove, Centar za kulturu i informisanje i javna biblioteka.